Hvala što je profesorica Marc. U svakom slučaju, zadnjih par godina svjedočimo već izrazitoj produktivnosti naših nastavnika u pogledu objavljivanja knjiga i udžbenika. Evo, do prije nekoliko godina prosječna starost obavezne ispitne literature na našem fakulteta bilo oko 10 godina. Sad, naravno, na radost svih nas studenata, ovdje od mojih večerašnjih naslova, konačno dobijamo novu i svježu literaturu. U svakom slučaju mislim da to veseli našeg dekana fakulteta profesora Brkića, koji je također molim da nam se obrati. Hvala lijepo. Poštovani kolegice i kolege, poštovani pomoćniče ministra, profesor Pejić, poštovani rektore i dragi rektore, Damire Boras, uvaženi recenzenti, urednici, autori, studenti i svi nazočni danas u hramu glazbe. Nekako mi se čini da bi danas svaki dekan bio presretan kada bi bio na mom mjestu, kao što sam i ja. Pa evo, predstavljajući 4 ova dijela, vjerujte mi, imam i lagan tremu. Zašto? Zato što su fakulteti, visoka učilišta, sveučilišta upravo prepoznatljiva prema kvaliteti svojih nastavnika, a predstavljajući 4 ova dijela danas, od kojih su 3 sveučilišni udžbenici, govore o kvaliteti nastavnika koji se školuju, koji se educiraju na fakultetima, ali koji educiraju naše studente. Danas su ovdje i studenti sa nama, na što sam izrazito ponosan, i po prvi puta kolega Vodanović uspio je spojiti struku, uspio je spojiti glazbu, uspio je spojiti razvoj stručnog, stomatološkog, fiziološkog i anatomskog jezikoslovlja i na tome smo izrazito ponosni. Mislio sam reći puno više od toga, međutim, ne želeći oduzimati vrijeme recenzentima na predstavljanju knjige, ja bih se zahvalio svima vama koji ste sudjelovali. Docent Vodanović sjajno pronalazi područja unutar naše struke i razvija ih na način na koji on to zna i stvarajući se ljudima koji ga slijede. Danas je to i činjenica, evo, prisustujemo promociji 4 ova dijela. Ja vjerujem da tako nešto će se događati s vremena na vrijeme. Docent Vodanović je djelatnik fakulteta sveučilišta u Zagrebu već jedno 15-ak godina i sve ovo vrijeme stvara struku kroz stručno jezikoslovlje, kroz profesiju i kroz Zavod za dentalnu antropologiju. Na tome veliko hvala, a vama svima želim da ugodno provedete ovo večer i dužan sam još zahvaliti se nakladnicima Slap, gospodu i gospođi Matišić, što znaju prepoznati rukopise koje šalju djelatnici stomatološkog fakulteta. Ovo su 4 dijela, 5. dijela se predstavlja u ponedjeljak na stomatološkom fakultetu. Zahvaljujem Agenciji za znanost, također Nacionalnoj zakladi za znanost, Institutu za razvoj hrvatskog jezika, Sveučilištu u Zagrebu i ja vjerujem da ćemo svi ovome uživati. Hvala vam najviše i čestitke.